SBK koji su u šestom kolu prve Hrvatske lige došli do pete prvenstvene pobjede. Susret nije dobro počeo za domaće plave jer su gosti poveli preko Simunića, no izjednačio je vrlo brzo Osijek VBK preko Nospaka. Do kraja prvog dijela vidjeli smo novo vodstvo Murtera golom Radmana i novo izjednačenje domaćih s goditkom Duvančića. Nastavak utakmice ipak je donio dominaciju Osječana i lom protivnika koji je primio 3 gola za konačnu pobjedu momčadi Marina Smoje sa 5:2. Strijelci za Osijek VBK u nastavku bili su 2 puta Mario Meter i vratar Ivan Mladina. Nakon 6. kola prve Hrvatske lige, Osijek VBK ima 10 bodova i nalazi se na 3. mjestu na ljestvici sa samo 2 boda manje od vodećeg Vrgorca.